U župi Podhum kraj Livna slavljena je sveta misa kojom se prisjetilo i obilježilo 80 godina od mučeničke smrti prvog podhumskog župnika fra Bone Grebenara. Misno slavlje je predvodio banjalučki biskup monsinjor Franjo Komarica. Župnik u Podhumu fra Jurica Periša osvrnuo se na žrtvu koju je podnio pokojni fra Bono, koji je bio i utemeljitelj župe Podhum. Iz mržnje prema crkvi katoličkoj, prije 80 godina, dok je obavljao svećeničku službu i kršćansko djelo milosrđa ukopa pokojnika u selu pod gradina Kržerale, na groblju, nakon obreda sprovoda, fra Bono je uhićen od partizanskih vlasti i nakon torture koja je trajala 3 tjedna, u noći na 1. prosinac 1943. ubijen je bez ikakvih prava ljudskih, vjerničkih i prava svih mogućih konvencija, svih svjetova, država i bilo čega. Nije mu dozvoljeno da se ispovjedi, pričesti i dobije bolesničko pomazanje. Evo, na nedjelju Krista Kralja u župi Podhum okupili smo se kako bi obilježili mučeničku smrt našeg prvog župnika, fra Bone Grebenara. Svećenika Franjevca Bosne i Srebrene, rodom iz Livanjskog kraja, koji je svoj život upravo završio ovdje kao pastoralni radnik. Nakon što je obavio jedan sprovod, on je pritvoren u tadašnjih vlasti i ubijen je u Livnu i najtragičnije od toga što je bačen na smetlište i što nije mogao imati kršćanski sprovod. I jednostavno ta sama priča da neko je ubijen iz vjere i upravo zbog toga što je bio dio katoličke crkve je jedan moment bio ovdje u našoj župnoj zajednici da se obilježi upravo 80 godina njegovog završetka, a i zapravo zahvalnosti Bogu za sve ono što je on činio u svom pastoralnom djelovanju i za župnu zajednicu ovdje. Jer on je i utemeljio župu ovdje kada smo se odvojili od župe Vidoši i onda je upravo kroz te godine, 10 i više godina, upravo udario temelje kako bi kasnije i ova crkva mogla graditi novu crkvu i sve ostale stvari. Dolazak biskupa je uvijek i radostan i svečan događaj, a posebno biskupa Franje koji je sam u svom životu više puta doživio da su mu svećenici bili ubijeni za vrijeme rata i poraća, tako da i njegove riječi su ohrabrujući i on kao pastir danas nam je uputio upravo jedne fine riječi i upravo osvrnuo se na njegov život, život mučenika fra Bone i upravo život koji je uvijek svećenikov zagledan u Krista i zapravo iz tog takvog odnosa svaki svećenik crpi snagu i onda može reći ni smrtni život ne može nas rastaviti u ljubavi Kristovi. I to je ono što je motivacija bila i za fra Bonu i za brojne svećenike mučenike. A i sam dolazak biskupa je upravo ohrabrujuć jer biskup i već evo i u ovim starijim godinama i kada nije u dobrom zdravlju je jedna lijepa priča i mi smo mu zahvalni na to što je pohodio ovu najjužniju župu svoje biskupije ovdje na Buškom jezeru. Biskup Franjo Komarica pozvao je katolike da budu vjerodostojni i da se ponašaju onako kako dolikuje Božjem stvorenju. Mi smo se ovdje u ovom Božjem hramu okupili kao Kristovi učenici, što pripadamo hrvatskom narodu, to je onda plus za taj hrvatski narod. Ali Kristovi učenici također postoji u drugim narodima svijeta, jer Isus nije želio da se samo spasi njegov židovski narod iz kojega on potiče, niti samo hrvatski narod, nego da se svi ljudi spase i da dođe do spoznanja istine, koje istine koje je on objavio, da postoji Bog, da je Bog stvoritelj,
da Bog tako ljubi svoja stvorenja, svako svoje stvorenje, osobito svoje ljubljeno stvorenje čovjeka, i da je svoga sina poslao na svijet, drugu svoju božansku osobu, da se svijet po njemu spasi. Nema drugoga spasenja za čovječanstvo, ni za Hrvate, niti za Livnjake, niti za Evropljane, osim po Isusu Kristu. I zato svaki onaj koji istinski se trudi da bude Isusov učenik, treba biti spreman da dijeli Isusovu sudbinu. A Isusova sudbina nije ležanjena kako se to kaže, mekanim posteljama i uživanje u raznoraznim slastima na tijela, nego žrtvovanje samoga sebe za dobro drugih. Kao što je rekao on, ako pšenično zrno nije spremno da padne u zemlju i da ne istrune, neće donijeti oblad rod. Govoreći tako slikovito, go mislio na sebe. Ja moram ići na križ. Preko križa, preko smrti na križu, ja ulazim u vječni život. Dakle, uskrsnuće slidi za toga. Tako ćete i vi morati po muci križu slavi uskrsnuća prispjeti. Ako idete sa mnom, niste sami. Ko stupa mojim stopama, on je na najsigurnijem putu. A da je Isus morao patiti ne radi toga što je bio kriv, nego radi toga što postoji zloduh, to je protivnik Boži, protivnik čovjeka, slike Božije, dakle, na zemlji, a to je čovjek. I postoji i danas također zao duh koji uništava Božju sliku i u Hrvatu, i u katoliku, i u nehrvatu, i svakom čovjeku. Iako Hrvati bivaju ubijani, šikanirani, obespravivani zato što su katolici, onda trebaju biti svjesni da to, evo, njima krsti primi. Ne mrzi svijet, ne mrzi Sotona Hrvata kao Hrvata, nego on mrzi čovjeka kao sliku Božiju. On mrzi pogotovo kršćanina, Isusovog učenika, zato što mrzi Isusa. I evo, ja bih rekao blago svakom onome, i Hrvatu i ne Hrvatu, koji je kao kršćanin zapravo, evo, dionik njegove muke i smrti. A evo, vi rekao ste danas ovdje u ovom Božem ramu smo dolje svjedoci bili jedne radosne očitovanosti naše zajedničke pripadnosti tome Kristu kao svome vođi i učitelju i spasitelju. On je samo ima učitelja raznorazni, ali Isus kaže, jedan je vaš učitelj. Nemojte druge izvijati učitelj, jedan je. Dakle, jedan je samo Gospodin, to je Bog. I nemojte, evo, služiti drugim božanstvima. A danas imamo na svakom koraku, slušamo raznorazni učitelj, kaže, o, nije ono istina što drugi kažu, nego ja što kažem, to je istina. Dakle, pustite druge, ja sam Gospodin Bog vaš i bit ću onako kako ti ja naredim. Ako ne uradiš to što mene slušaš, onda si ti samo otpisan, ja te gazim, ja te ne znam. U ime partije, u ime stranke, u ime pare, u ime zarade, u ime profita, ja tebe gazim kao stvorenje. To kršćanin ne bi smio dopustiti, koštalo što koštalo. I da jasno i glasno kaže i vođi stranke, i vođi firme, i onome koji se pravi danas važan ovdje i gospodari, što kaže, pojedinim ljudskim sudbinama, pojedinaca i obitelji, cijeli naroda, ne smijete se praviti Bogom. Doći ćete i vi pred toga Boga koji je sudac živ i mrtvi, da položite račun kako se ponašate. Zato ja očekujem od Hrvata, odnosno kao katolika osobito, da budu vjerodostojni. Da budu vjerodostojni, to jest da ako kažu da su katolici, da znaju što to znači biti katolik. Ako znaju Hrvat katolik, što to znači biti Hrvat katolik, da ne sramote ni sebe kao Hrvata, ni sebe kao katolika, ni sebe kao čovjeka. Da čine ono da se ponašaju onako kako ne dolikuje, evo, Božjem stvorenju. Pogotovo otkupljenom Božjem stvorenju, a to je kršćanin. Djeca su budućnost i ukras svijeta, stoga veseli činjenica da je veliki broj njih uključen u župne aktivnosti. Reci mi, Petra, što sve radite u Frami? Pa bili smo na Gorici, smo radili male štalce
od drveća. Onda smo, bili smo na Framafestu, bili smo u Visokom i tako igramo se, družimo se. Hoćete sada za Božić raditi možda neke jaslice, adventske vijence, hoćete prodavati to? Ja mislim da ćemo. I gdje to sve izrađujete? Ili imate ovdje neke učionice ili? U dvorani. I onda tu radimo. Danas je biskup došao u ovu župu, jeste li sretni, jeste možda nešto naučili od njega novo? Pa puno smo toga naučili, baš mi je drago što sam ga vidjela. Koliko vas ima u Frami? Oko 30-ak, možda malo više. Da, darovali smo mu ja i moj prijatelj puđin sir, to je slivanski puđin sir. Naučio sam mnogo toga, posebno od biskupa i posebno od našeg frajurci. Što frajurica sve radi s vama? Ja vidim da ste vi bliski s njim i da volite doći ovdje i u dvorište crkveno. Pa svašta, mi smo kao kućni prijatelj. To, mi šta god trebamo nas, ovdje dođemo pomoći ministranski i to sve. I vi se rado odazivate? Rado, odazivamo se. Kad mognem dođem, a kad nešto radim, ne dođem. Marine, ti jesi danas nešto naučio od biskupa? Što ti se nekako posebno svidjelo na ovoj svetoj misi? Pa, ne znam stvarno. Naučio sam dosta toga od biskupa, ovo ono... Jel ti ideš u Framu? Ne. A zašto? Jesi li ministrant? Jesam, da. Od kada ministriraš? Ima od 5. razreda, sigurno tako. I što ti voliš raditi ovako kad dolaziš na vjeronauk? Jel crtate, što sve radite, pravite li sada adventske vijence za Božić? Nismo, ono, pomažemo frajurici oko kući što treba... Grijanje na trave, tako. Onda mu ljeti najviše pomažete kada se trava kosi. Da. Antea, ti si u velikoj Frami, kakve sve aktivnosti imate u Frami? Imamo susrete, imamo i neke kreativne radove, na primjer sada pravimo štalice za izložbu, za natjecanje, pravimo nekad adventske vijence i tako, družimo se. Evo, na misnom slavlju smo vidjeli veliki broj ministranata, imali smo priliku malo i razgovarati s djecom. Doista ste aktivni, s njima radite, družite se. To je ne naša budućnost, nego sadašnjost. Mi smo manja župna zajednica, ali možemo reći, bez obzira što smo doživjeli svoj egzodus, još imamo mladosti, još imamo djece i pogotovo djece koja svake nedjelje, ma i za vrijeme pobožnosti, listopada, svibnja, dolaze na svetu misu i oni se raduju ovim događajima. I zato i Frama i ministranti su jedan pozitivni moment. Moment da ima života ovdje, a zadnje vrijeme, pogotovo ove godine, imamo i obitelji koje su se vratile iz Njemačke. I to je isto jedna lijepa priča, života ima ovdje. I možda i jedan pozitivni signal da se vratimo tamo gdje imamo puno vremena, to sam isto jednom zgodom rekao, nigdje se kava ne pije kao nego u našem kraju. Mi ovdje imamo vremena koliko god hoćeš i zato je to jedna dobra priča, ostanimo ovdje, daj Bože da bude radni mjesta i nekako će onda život biti bolji. Mi možda nemamo malo brži internet, ali imamo puno toga, imamo tu uistinu i ovo prekrasno nebo. I ovaj prostor koji je Bogom dan, je Bog kad je stvarao ove krajeve, nama je definitivno dijelio šakom i kapom. I zato ta naša mladost je uistinu nam pozitivni moment da i Frabonin život imao smisla. I njegova žrtva nije uzaludna, jer on je bio baš poseban po tome što je i on okupio oko sebe djecu, odgajao ih, učio da uče pisat i da budu vrijedni, dobri. I tako da je ovo isto jedan oblik nade, nije sve crno, ni u našoj Hercegbosanskoj županiji, i ima ovdje i pozitive i ima budućnosti, definitivno. Pa vidimo djelovanje Božjega duha ovdje. Dakle, generacije prolaze, mi smo sada danas komemorirali čovjeka koji je prije 80 godina ovdje živio, propovjedao vjeru, i tada mnogi tadašnji misari koji su bili u ovoj crkvi, bila mi ovako lijepo uređena tada crkva, bila to je bilo početcima teke župe, ali hvala Bogu, evo, crkva nije zamrla ovdje, nije vjera zamrla, nego su, evo, ovo su svi svi potomci ovdje, zapravo, evo, tadašnji misara, tadašnji Kristovi vjernika, koji su tada slušali ovo isto evanđelje danas koje smo mi slušali i ispovjedali istu vjeru koju smo imi. I dakle, ljudi umiru, a Bog živi. I Bog uvijek iznova donosi, nudi svoje
svoju radosnu vijest svim novim generacijama koji dolaze na ovaj svijet. Tako, evo, čovjek ne može ne radovati danas kada je vidi, evo, toliko i mladi, ima i stranata, ima toliko djece ovdje i mladi i dolaze ljudi, ponovno se vraćaju svoj rodni kraj. Sve je to znak Božje brige za budućnost kršćanstva, odnosno katoličke crkve u ovom kraju. Ja vjerujem da će i opustošeni oni krajevi koji su opustošeni zato što su samo pripadali katoličkoj crkvi, cijela naša banjaluški kraj, cijela Posavina, recimo, i drugi krajevi Bosne, da će se Bog pobrinuti, ako ne bude Hrvata katolika, da će Bog neće se dati iskorijeniti, da se barem jedna usta ne stavi Boga, ne govore Oče naš i Sveta Mario i Zdravo Mario. Dakle, tako ja sam duboko uvjeren da jer Bogu pripada i nebo i zemlja i svi kontinenti, sve zemlje, svi narodi, sve sredine, i da Bog mora imati stanarsko pravo ne samo u Livnu, nego i Banja Luci. I u Bosanskoj krajini, i u Posavini, i u drugim dijelovima, i Bosni i Hercegovine, ali u drugim dijelovima isto tako Evrope i iz drugih kontinenta. Evo, ja vam se zahvaljujem u ime Pro televizije i mogu samo reći da ste u Livanjskom kraju uvijek dobro došli i to se vidi, evo, koliko vas ljudi vole čuti i vidjeti. Hvala vama, Bog vas blagoslovio, radujem se vrlo. Vi ste mlada generacija, vi ste još puno moći dobroga učiniti, ostanite otvoreni za poticaje Božjega duha. I nastojite gdje god možete i kako možete činiti dobra djela i širiti, evo, radosnu vijest o Božjoj ljubavi prema svakom čovjeku. Prema vama, a vi ste dobili tu ljubav da izražavate na druge. Bog vas blagoslovi vašem plementom radu i vas i sve oko vas koji s vama zajedno radi ovaj plementi posao. Preko vas pozdravljam također i blagosiljam sve koji vas slušaju, ne samo danas i gledaju, nego i idući, evo, dana, tjedana, mjeseci i godine. Život mučenika fra Bone je život koji je zagledan u Krista i primjer koji pokazuje da ne postoji ništa što nas može rastaviti od Kristove ljubavi. Nitko nije kao ti, Isuse, nitko nije.